Ja sam Leon Švarbić, dolazim iz strukovne škole Đurđevac i došao sam ovdje da se natječem u području elektrotehnike. Ja vas lijepo pozdravljam u ime domaćina i organizatora ovog međužupanijskog natjecanja. Vjerujem, isto kao i svaki puta, da će stvarno oni koji su najbolji pobijediti. Obično nam je to teret kad smo domaćini, pa onda slučajno bude naš učenik prvi, ali evo, vjerujem da će pobijediti onaj koji će biti najbolji. Samim time što samo jedan od vas 14 će moći nastaviti na državno natjecanje, to znači da je konkurencija velika i želim vam da postignete čim bolji uspjeh i naravno da onda kasnije na državno potvrdite. Vjerujem da ste se sa svojim mentorima dobro spremili i da ćete pokazati ono što stvarno znate. Evo, puno sreće svima i ovim je onda to natjecanje otvoreno. Hvala. Učenici, naravno ovo je elektrogrupa predmeta, elektrotehničari, 4-godišnji koji u 1. i 2. razredu imaju mjerenja u elektrotehnici i osnove 1 i osnove 2. Dakle, oni bi trebali pokazati svoje vještine u rješavanju zadataka i u sposobnosti mjerenja i poznavanja elektrotehnike na nivou 1. i 2. razreda. S obzirom da dolaze iz različitih škola, ovo je sjeverozapadni dio Hrvatske, mogu procijeniti i svoje sposobnosti na nivou odvijanja laboratorijskih vježbi, naravno i u teoretskom dijelu, a velika prednost je u tome što se druže, što su zajedno, mogu razmijeniti dakle i svoje adrese ili što već imaju, ne znam, Facebook adrese i tako dalje, pa da si mogu pomoći jedni drugima u daljnjem školovanju i u daljnjim svojim iskustvima. U elektrotehniku sam se na neki način zaljubila već u osnovnoj školi, na tehničkom i puno mi je pomogao rad u radioklubu. Počela sam se baviti amaterskom radiogoniometrijom, to je sportsko-tehnička disciplina u kojoj natjecatelji traže 5 odašiljača skrivenih u šumi i tad me počelo zanimati zapravo na koji način mi čujemo te signale, iako su tako udaljeni, kako signal dolazi do nas. Samo natjecanje sastojalo se od teorijskog i praktičnog dijela. Sudjelovalo nas je 14, od toga bilo je 13 dečkiju i ja. Nakon teorijskog dijela bila sam 3. na ljestvici, zaostala sam 3 boda za prvoplasiranim, ali sve se to popravilo nakon praktičnog dijela na kojem sam osvojila sve bodove.